spasitelju naš, ti nas ne optužuješ i ne osuđuješ, samo tražiš iskrenu, poniznu, odanu ljubav prema tebi, a mi smo iz sebe ljublja i egzistencijalnog straha i tebe i sami sebe iznevjerili, smiluj se, Kyrie eleison sa silnim povjerenjem daješ nam svetu zadaću da budemo poput tebe dobri pastiri, da se brinemo za tvoje jaganjce i tvoje ovce, oprosti nam našu sebičnost i nemar, Kriste Eleison. Svojom svetom žrtvom ti si nas otkupio, posvetio, Stoga i naše trpljenje i naša nemoć pa i naša smrt mogu biti na božju proslavu kyrie eleison